Pozdrav priča ljubci, nismo se dugo čuli, ali neki od vas su mi se javili šta ćeš čitati preko ljeta, pročitaj nam nešto. Pa smo se vratili sa rubrikom Pogodite knjigu. Da vidim kad vam danas pročitam početak jedne poznate knjige na hrvatskom jeziku, hoćete li moći pogoditi o čemu se radi. Listam. Dakle, čitam sam početak. Vjetar na pustom trgu. Jak nalet vjetra prisilio ga je da se još dublje zavuče u nadsvođeni ulaz stare kuće. Mali popločeni trg bio je pust. Gradska svjetiljka na žici razapetoj ponad trga ljuljala se lijevo desno i svjetlo je obasjavalo čas kamenu fontanu s brončanom statuom čovjeka koji davi zmiju, čas veliki plakat nad ulazom u gradski muzej na kojem je pisalo izložba kineske umjetnosti. Komad novina nošen vjetrom zapne mu za cipelu i on ga odgurne. Premjesti se s noge na nogu da se ugrije. Bio je mjesec studen, suh i svijetao, premda su večeri bile hladne i vjetrovite. Na kraju uličice, što se strmo uzdizala od trga, čuli su se prigušeni zvuci glazbe iz disko kluba. Red niskih podrumskih prozora kluba bio je osjetljiv. Kuće na trgu bile su tamne, stare i tihe. Što li se to ovdje sprema? I možete li prije nego što ja odmotam knjigu pogoditi o kojem se naslovu radi? Ne znam, ali pokušajmo zajedno. Radi se o knjizi Dubravka Jelačića Bužinskog Balkanska